Lijep pozdrav. Ja sam Karla Dragica Pongrac, volonterka i voditeljica radionice umijeći življenja. Danas nastavljamo sa Disneyevom metodom. To je, kao što smo rekli, najbolja, najsigurnija metoda za ostvarivanje ciljeva, bilo kojeg cilja, malog ili velikog. I sjetimo se, Disney je imao neobičan način ostvarivanja svojih ciljeva ili postavljanja uopće novih planova. Imao je nekoliko soba u različitim bojama, zato što je znao da boje zrače određenom energijom i potiču neku vrstu djelovanja u nama. Tako je u crvenu sobu išao kada bi želio isplanirati neki cilj, kada bi ga želio osmisliti i kada bi u tom osmišljavanju postavio stvari idealno, kao da kad ostvari taj cilj može dobiti mnogo, mnogo toga. Zato je u crvenoj sobi radio sa onim dijelom naše podsvijesti koja je mašta, gdje možemo zamišljati stvari i gdje možemo kreirati, gdje se opuštamo do te mjere da vjerujemo da je baš sve moguće. No, kada je završio sa tim osmišljavanjem i kada je vidio da će taj cilj zaista biti predivan i da će ga jako usrećiti, onda je došla onaj dio podsvijesti u nama koji je kritičan, koji kaže da, ali to ne ide tako lako, to nije tako jednostavno. Ti nećeš postići taj cilj zato što postoje neke objektivne i subjektivne prepreke. I tada bi Disney, kada je razgovarao sa tim kritičnim dijelom sebe, onda bi išao u zelenu sobu koja je prirodna boja i koja nas suočava sa istinom u nama. I kritičar nije zlonamjeran, nego dapače, on dobronamjerno ukazuje na probleme koje bi se mogli dogoditi dok mi ostvarujemo taj cilj, na prepreke na koje bismo mogli naići i pomaže nam da na vrijeme uklonimo te prepreke koje je moguće ili da pronađemo neki drugi način na koji ćemo ostvariti svoj cilj. A danas nastavljamo sa trećim dijelom, trećim korakom, kada bi Disney odlazio u plavu sobu koja je realna, bistra, čista, u njoj se sve vidi jasno. I tako bi on u toj plavoj sobi tražio rješenja. Jer rješenje uvijek postoji. Zaista, za svaki problem, za svaku situaciju, rješenje uvijek postoji. I sjetimo se onog našeg studenta o kojemu smo govorili da obično na trećoj godini, kada dođe do zamora, stane taj naš student sa studijem i čak padne u neku krizu integriteta, razmišlja je li uopće taj fakultet za njega, da li je on sposoban završiti taj fakultet. I tu je dakle bila ta kritična masa u njemu koja ga je obuzela i činilo mu se da nije moguće završiti fakultet. Međutim, kad nastupa realist, onda on kaže, ma čekaj malo, nije stvar tako crna, nije nemoguća, postoji rješenje, ja sam realist, ja ću ti pomoći u tome. Dakle, naš student počne razmišljati o tome postoji li neki način na koji bi mogao riješiti svoj problem, kako bi mogao ponovno steći onu motivaciju, onaj poticaj da završi taj fakultet kojeg je sam odabrao. I naravno, sjetimo se, on se sjeti onog idealnog, onog svega što će dobiti kad ostvari
svoj cilj i to mu dade opet onaj zanos potreban da i kada je teško i kada treba spremiti neki jako zahtjevan ispit, da on ipak bude i siguran u sebe, da ima povjerenja u sebe i da sam sebi govori možeš ti to, samo se opusti, samo priđi ovaj knjizi posve prirodno i počni učiti kao da ti je to upravo sada najdraži posao i vidjet ćeš kako će ti vrlo brzo biti lakše i jednostavnije. Dakle, naš realist nam pomaže da mi pronađemo rješenja. Rekli smo da rješenje uvijek postoji, samo nam treba malo više povjerenja prema sebi. Treba nam malo više sigurnosti u sebe, pa se možemo podsjetiti na sve one teške trenutke koje smo već prošli do tada u životu, koje smo pobjede ostvarili, koje smo probleme riješili i da sami sebi kažemo ma kako si mogla, kako si mogao riješiti tako zahtjevne stvari, moći ćeš i ovo. Samo se pouzdaj u sebe, samo daj sebi dovoljno povjerenja da se osjećaš ugodno u svojoj koži i da s povjerenjem kreneš u bilo koju situaciju, u bilo koji problem i da korak po korak, jer je to najvažnije, korak po korak svakako ćeš doći do svog rješenja. I ne boj se, taj dio nas kojeg zovemo realist je doista dovoljno realan, dovoljno je skupio iskustva kroz naš život, jako puno znanja kojeg smo također sabrali, da li učeći, da li životnim iskustvom, tako da se na taj dio sebe koji je realan zaista možemo osloniti. Pa eto, želim svima vama uspješno rješavanje problema i ostvarivanje ciljeva. Do sljedećeg puta, lijepi pozdrav, doviđenja.